Ovi ljudi koji su ovdje u okolici Pečuva u tim selima žive i živjeli, oni su sebe zvali Bošnjakima. Oni divanu ili su divanili bošnjački, oni nose bošnjačku nošnju, pjevaju bošnjački, pričaju bošnjački. Ja imam pravo, to je moje pravo, to je moje osobno pravo, a da si kažem da sam Bosanac, da sam Šokac, da je za mene Bosna i Hercegovina barem toliko važna kao moja domovina, recimo Republika Mađarska. Nalazimo se u Bošnjačkoj ulici, u nekadašnjoj Bošnjačkoj mahali. Moji preci koji su došli, oni su došli prije 300 godina. Znači, ostala generacija, pradjed ili prapradjed ili sviti, oni su već ovdje rođeni. Znači, ja već nemam, tako reći, vezu sa Bosnom. Idem, to jest bila sam sa folklorom. Rekli ste budem miran, ali ja sam Bosanac, pa onda ja ne mogu biti miran. Bošnjaci i bošnjakuše, bošnjaki, bosanci, bošnjački Hrvati, bosanski Hrvati, hrvatski bošnjaci. Sve su to nazivi i identiteti koji se prepliču među ovom skupinom. Zato smo došli na sami jug Mađarske, u Pečuh, upoznati ih, pitati odakle potječu, kako se osjećaju i vidjeti koje običaje su sačuvali. Prilično je to komplicirano u tom smislu, ali istovremeno je prilično jednostavno. Mi potječemo iz Bosne. Dolazimo iz okolice Olova, naši prethodnici Šokaca, Bošnjaka, dolaze iz Bosne, iz one tradicionalne Bosne. Dakle, jako je zanimljiv naš identitet. Mi smo već rođeni ovdje, naše su bake rođene ovdje, ali nas sve veže. Mi smo katolici. Osobno Šokac kao katolik, ne? Ja sam pitao, još sam bio dijete moga djeda. Sa šta smo mi? Onda je bila još Juga, Jugoslavija, šta smo mi? Pa kaže, mi smo Bošnjaci. A rekao, a kuda pripadamo? Rekao, jesmo Srbi, jesmo Hrvati, jesmo tako kao Bošnjaci. Mislim, nije bilo u Jugoslaviji, svi smo mi jednaki. Za neki nisu bili, a mi smo bili Bošnjaci. Šokci su bili Šokci, Bunjevci, Bunjevci, ali ipak, to je etnička skupina, jeli? A ipak kuda mi pripadamo? Pa kaže, stari su rekli da smo mi Horvati. I onda sam ja to prihvatio, pošto prema vjeri su se raspodijelili, jeli, bilo pravoslavni, bilo katolički, i onda ko kuda pripada, to se znalo. Bošnjaci katoličke vjere na jugu Mađarske žive već približno 350 godina i odolijevaju raznim izazovima. Koliko su onda kulture sačuvali? U toku je proba kulturnog umjetničkog društva Tanac. Između ostalih, oni i dan danas plešu plesove Bošnjaka i Šokaca. Pokušavamo održavati, sakupljati i predstavljati sve ove skupine. Naravno, pošto nas ima najviše ovdje bošnjačkih Hrvata u Pečuhu, zato najviše njihove tradicije, ali plešemo inače i šokačke, bunjevačke, bošnjačke, pomurske plesove. Ako ovo malo suzimo, onda naravno, ako gledam samo bošnjačke Hrvate, onda zapravo ako gledamo cijelu godinu, onda održavamo skoro sve njihove običaje koje se vezuju uz kalendarsku godinu. Društvo uskoro obilježava 35. godišnjicu postojanja. Kako kažu, prvenstveni cilj društva uvijek je bio i jeste prikazivanje i čuvanje narodnog blaga. Na ovoj probi zatekli smo i priličan broj mladih. Hvala Bogu, sad imamo stvarno puno njih mladih. Oni već otprilike 3 ili 4 godine vježbaju. Recimo sad s nama koji smo oni koji radimo kao nastavnici i pedagozi, znači mi njih podučavamo sad je 3-4 godine i sad su se već oni uključili već u naš rad, znači u rad odraslih. A zainteresiranost, pa ako
poznajete mlade, vjerojatno znate i vi, ako dođe prijatelj ili prijateljica u neku grupu ili u neko društvo, onda će i onaj drugi rado doći. Sad mi imamo sreću, jer ovdje se odazvala jedna grupica, jedno od 10-12 djevojaka i dječaka i oni su skupno zajedno došli kod nas i ostali ovdje tijekom ovih godina. Bošnjaci su živjeli u 9 sela u okolini Pečuha i bili većina. Nalazimo se u Kukinju, jednom od sela u kojem su Bošnjaci nekada bili većina. Ipak danas niti u jednom od ovih sela Bošnjaci, ili kako ih još nazivaju Bošnjaki, nisu većina. Sada ćemo ovdje u Kukinju upoznati gospođu Milicu Taradžija koja će nam opisati kako živi selo. U ovom selu sačuvano je mnogo tradicije. Između ostalog, mještani organizovani u mjesnu samoupravu otkupili su i sačuvali staru Kovačevu kuću. Dobrodošli u našu staru bošnjačku kuću ovdje u Kukinju. U stvari sad smo u takozvanoj kući koja je bila i kuhinja. Zanimljivo jer kuća kao kuća je što ima krov, a inače kuća se zvao onaj dio stana ili kuće gdje se ušlo. I eto tu je bila i kuhinja. Najvažniji predmet u kujni jeste naravno špora. Ova špora je jako lijepo uščuvana i baš je čovjeku milo gledati jer se sjeća tih nekadašnjih dana. Ima ovdje dosta puno zanimljivih predmeta. Recimo, ovo je možda sada najaktualniji predmet. To smo zvali puška. Puška, a tom se puškom nadjevale su se i kobasice i krvavica. Ovo je isto nešto jako lijepo i zanimljivo, to su klompe. Odjevni predmet koji je za zimu interesantan, jer u sobu se ipak nije ulazilo u blatnih nogu i mokrih obuća, nego se onda ta klompa navukla, dosta je velika da bi stala noga unutra. I kad se ulazilo, klompa ostala vani, a ulazilo se onda čistim nogama u kuću. Kao što sada možemo ući i vidjeti, ovo je prednja soba. Te su stare kuće bile načinjene od prednje sobe, od kuće, kako sam vam bila rekla što je i kuhinja, i od stražnje sobe gdje se onda spavalo i gdje je u stvari tekao život. A u prednjoj sobi, u ormarima i u ladicama čuvale su se tkanine, čuvala se nošnja, odjevni predmeti, imamo oplećaka i odozdola šamije i velika šamija, to vam je sasvim tamo dole. Zimi je svaka žena morala imati tu svoju veliku šamiju jer je nju stavila na sebe, mislim da se zaštiti od zime. A čarape su također zanimljive, to smo mi zvali bubicama štrimfe. A ovaj drugi dio, odnosno drugi ormar, ovdje ima lijepih stvari. Evo recimo ovaj. To je baš karakterističan bošnjačko tkanje s originalnim bojama, dakle crna, crvena, bijela i još eventualno tu i tamo plava. Porodično stablo supruga gospođe Milice, koji je radio historičar, seže do 1710. godine, te se sa sigurnošću zna da su u Mađarskoj već tada živjeli. Ali porodica održava kulturu, vjeru, tradiciju i jezik. Otvorili su nam vrata i porodične kuće u istom selu, koja je pravi mali muzej s brojnim sačuvanim narodnim nošnjama, kućnim predmetima i namještajem. Od jela nije mnogo sačuvano, jer je lokalna kuhinja imala utjecaja. Ipak, postoji nešto što odvaja kuhinju ljudi koji su doselili iz Bosne i Hercegovine od Mađarske. Zanimljivo je da neka jela smo uspjeli sačuvati još od starih vremena, ali lokalna mađarska gastronomija je također utjecala na naše. Ajmo pogledati recimo bunjevce. Najsvečanije i najomiljenije jelo
je od janjetine, odnosno ovčetine. Dakle, nije svinjetina, jede se naravno i govedina, ali recimo samo više nisu pekli janje na ražnju, nego u pećnici. Umjetnost također igra veliku ulogu u očuvanju tradicije i kulture ovdje. Nekoliko je aktivnih kulturno-umjetničkih društava koja između ostalih čuvaju i kulturnu baštinu Bošnjaka, među njima i Savdalinku. Prije Prvoga svjetskog rata, nakon anektacije Bosne i Hercegovine, tu je stacionirala jedna bosanska puhovija. I tu naši normalno koji su i govorili, divanili naš jezik normalno, jel? I onda su oni puno od tog bosanskog melosa ostali. I pjesme, ako ćemo... To što je, recimo, pjevao Nedžad Saković ili Himzo Polovin, ako ne znam koga, to smo sve znali jer su oni već te stare Sevdalinke i ne znam, oni su to već donijeli sa sobom i tu su među nama širili Bošnjacima. I to dan danas mi njegujemo i pjevamo te pjesme. Ta tradicija čuva se i u hrvatskom klubu August Šenoa u Pečuhu. Ovdje se održavaju pjesničke večeri, izložbe i druženja. Godišnje oko 608 izložaba imamo ove naše umjetnike odavlje iz Mađarske i isto tako iz Hrvatske uglavnom, ali iz Bosne smo imali za vrijeme rata i prije pokojni, meni pao sada jedan umjetnik koji nam je bio drag, pa je u Amsterdamu umro, ali je bio iz Bosanskog Broda, Mohamed Hamo Fezić, koji smo bili jako dobro, pa smo imali Ladu Pervan iz Sarajeva. Mnogo kulturne baštine sakupljeno je u ovom muzeju u gradu Mohaču na 40 km od Pečuha. Muzej ima nekoliko desetaka hiljada eksponata. U većini imamo prelijepe stare nošnje više od 100-120 godina ili 150 godina, što se odnosi na katolike Bošnjake u okolici Pečuha. Znači, oni su nekada živjeli i u samom gradu Pečuhu, odnosno prije još i u gradu Sigetvaru, ali najdulje u onih 9 naselja u okolici Pečuha. Od 1975. godine, zahvaljujući ondašnjem ravnatelju doktoru Đuri Šarošcu, postala je i bazični muzej Južnih Slavena u Mađarskoj, znači Hrvata, Srba i Slovenaca. Naša izložba, ne samo izložba, nego cijela građa, sastoji se od ovih većih dijelova, znači od povijesne zbirke i od etnografske zbirke. Cjelokupna je to priča i uvijek ima novih i novih podataka. Jako lijepe starije arhivske snimke imamo isto, odnosno i zapisi, pripovjetke, pjesme. U ovom muzeju Bošnjaci nisu predstavljeni kao odvojena skupina, nego kao jedna od podskupina Hrvata. Tako je i u jednom dijelu literature, a to mišljenje danas se čini dominantnim. Neki od naših sagovornika kazali su nam da njihovi roditelji, a posebno još starije generacije, za sebe ne bi rekli da su Hrvati, nego isključivo Bošnjaci, rimokatolici. Međutim, i to se mijenja. Naziv Bošnjaci to potječe odakle su prethodnici došli, dakle iz Bosne dolazi, ali ono što je puno važnije od toga, ti ljudi, ti Bošnjaci, odnosno ta naselja koja su u okolici Pečuha, ti ljudi sebe nazivaju, kažu za sebe, govore o sebi da smo Bošnjaci. Katolici su, pripadaju hrvatskom korpusu, istodobno i bosanskom po meni, ali oni nećete čuti od starijeg da smo mi ovo ono, nego mi smo Bošnjaci. On će govoriti, a imamo i prezimena, imamo sijaset prezimena, Bošnjak, Taradžija, Aladžija, Kadija. To su tipična prezimena u bošnjačkim, šokačkim naseljima u Mađarskoj.
Hajde sada da pobliže vidimo kada i zašto su Bošnjaci katolici došli u Mađarsku. Ljudi ovdje kazat će vam da su došli pred Turcima i da je bila riječ o prisilnom iseljavanju. Većina ih je doselila u 16. i 17. vijeku, neki još i ranije, i tu su ostali do danas. Imao sam strica doktora Đuru Šarošca koji je istražio kao Bošnjak tu problematiku. On je bio muzeolog, etnolog. U toj struci je položio i doktorat onodobno, ali informacije po arhivama što je našao kod nas, točno odakle su stigli naši preci, ne zna se. Osim Bošnjaka iz Bosne i Hercegovine došle su i neke druge grupe, poput Šokaca i Bunjevaca. Prvi Bunjevci su došli iz Kliškog i Ličkog Sandžaka nakon 1608. godine i to tako da su ih osmanske vlasti preselile. Dakle, to je bila takozvana nasilna selidba jer nešto se bunili protiv osmanskih vlasti i onda, a ovdje nakon 15-godišnjeg ili dugog rata, na kraju 16. stoljeća, ovdje je nastao prazan prostor. Originalno stanovništvo je nestalo i trebala je radna snaga. Dakle, u dogovoru sa bosanskim Beglerbegom su preselili ove naše pretke ovdje, na ove prostore. Onda su došli prvi. Naravno, kad su već bili ovdje, onda su ih počeli obilaziti i bosanski Franjevci i bosanski biskupi su dolazili ovamo i takozvani beogradski biskupi koji su također bili bosanski Franjevci. A upravo bosanski Franjevci sagradili su ovu crkvu. U centru grada Baja, 40 minuta od Pečuha. Ipak, jedan događaj iz historije, kaže profesor Šokčević, imao je poseban utjecaj na to da se katoličko stanovništvo iseli iz Bosne i Hercegovine. Pogotovo taj nesretni i nepromišljeni ratni pohod Eugena Savojskog 1697. praktički je prouzrokovao da većina, po nekima 80% katolika je napustila Bosnu. Bosna i Hercegovina nije pokazala interes za ljude porijeklom iz te zemlje. To je srž te cijele problematike. Tko smo mi? Imamo li pravo na svoj identitet? Imamo li pravo na bosanski identitet? Imamo li pravo na katolicizam? Imamo li pravo na bošnjaštvo ili nemamo? To je pravo. Mi smo dali odgovor. Mi smo dali odgovor stoljećima da smo se sačuvali. Nama ne treba službeni Sarajevo, službeni Zagreb da bilo što kaže. Ne treba nam dati putokaze. Mi znamo te putokaze. Mi smo se sačuvali, evo, velim, 350 godina i evo tu smo i dan danas. Jedino pitali ste me da li nas to boli. Pa da, jer se naše matične domovine u tom smislu ponašaju kao da nas nema. Želim ponoviti još, ne treba ništa. Ne treba nam ni kuna, ni marka iz Zagreba, iz Sarajeva. Treba nam jednostavno to neko partnerstvo. Treba nam to da nas priznaju, da nas ima. Evo tu smo. Tu smo u Bočanskoj četvrti. Tu ste među Bošnjacima, katolicima. Tu ste među tim ljudima koji potječu iz Bosne i Hercegovine, za koje je ta zemlja, Bosna i Hercegovina, izuzetno važna. Važna u duši, u krvi, u mozgu, u svemu tome. Zainteresovanost države mnogima bi pomogla da saznaju više o svom porijeklu. Jer svakako smo zainteresirani mi ovdje za naše podrijetlo, odakle smo, kako smo stigli, šta je. Isto tako ima i u Bosni, vjerujem, ingerencije da naši Bosanci, odnosno iseljeni prije 300 i par godina, odakle su stigli, šta mi imamo, koje izvore imamo, šta tu arhiva zna, Sarajevska, šta to zna sarajevske institucije o tome.
A ovdje, u Pečuhu, sačuvan je jezik. Do 20. stoljeća nije bilo miješanja, dakle na selu pogotovo, ali čak i ovdje u Baji, u bunjevačkoj zajednici, mislim da je moj otac bio prvi koji se oženio s Mađaricom. Dakle, svi drugi su se strogo držali toga da se vjenčaju međusobno. Imamo mi puno turcizama, recimo. Divanimo, pa penđer, pa ođak, pa ne znam, ovako bi mogli nabrajati. Svi ovdje imaju svoja zvanična imena i prezimena, koja su prilagođena mađarskom jeziku, ali ih međusobno ne koriste. Ne dolazi obzir da mi kažemo ime naše mađarsko. Dakle, ja ne bi teta Juli rekao da je Juliška, a ne bi rekao, ne znam, bilo kome da je Stipan, recimo, radi toga da je Ištvan. Sad sam malo bez veze govorio, to se šteo napraviti već redovno. Dakle, mi, ono što je jako važno, mi govorimo na svom materinskom jeziku. I čućete u tim naseljima, oni će kazati, mi divanimo bošnjački, baš tim akcent bošnjački ili šokački. Dakle, to ćete čuti, a nećete to čuti da mi govorimo, ne znam, ovim ili onim jezikom. To je jako važno u tom pogledu i to je dio tog identiteta. Mlađe generacije slabije govore materinski jezik. Od obdaništa pa sve do fakulteta imaju priliku pohađati škole na hrvatskom jeziku, što mnogi od njih rade. Pečuh, u čijoj okolini većina Bošnjaka živi, grad je raznolikosti. Pečuh je grad s historijom starom najmanje 2000 godina. U centru grada, u krugu od nekoliko stotina metara, naći ćete crkve, katoličke i pravoslavne, nekadašnje džamije, muzeje, sinagogu, ali i spomenike koji svjedoče o različitim periodima historije ovog grada. Uostalom, hajde da vam pokažem. Crkva iza mene, isprva izgrađena kao džamija tokom osmanske vladavine polovinom 16. vijeka. Ono što je zanimljivo jeste da na vrhu kupole vidimo polumjesec, a umjesto zvijezde, koji zajedno tvori simbol islama, postavljen je krst. Neki kažu da je to simbol suživota. Unutra i dalje možemo vidjeti ajete iz Kur'ana, a crkva je uređena tako da i dan danas aktivno služi vjernicima na glavnom trgu u Pečuhu. Džamija iza mene sada je u potpunosti muzej. Do prije 3 godine ovdje su se obavljale samo molitve petkom, odnosno džuma namazi. Trenutno je pod rekonstrukcijom. Njen minaret smatra se najsjevernijim minaretom izgrađenim u vrijeme osmanske vladavine. Nekoliko minuta vožnje od nje nalazi se još jedno svjedočanstvo života i djelovanja Bošnjaka na ovim prostorima. Nalazimo se u Bošnjačkoj ulici, u nekadašnjoj Bošnjačkoj mahali, gdje su živjeli Bošnjaci, muslimani. Naše sagovornike pitali smo kakvi su bili odnosi između Bošnjaka muslimana i Bošnjaka katolika i oni su nam kazali da podjela nikakvih nikada nije bilo. Bošnjaci muslimani ovdje više ne žive. Oni su se u to doba bavili trgovinom, ali i kožarstvom. Često se radilo čak i o rodbinskim vezama. Dakle, pripadnici iste familije, neki su prešli na islam, neki su ostali katolici i oni su održavali veze. I naravno onda među njima je postojala dobra veza, recimo znali su tražiti pomoć ako je trebalo pomoć prema vlastima. Bošnjaci su ostavili svoj pečat na ovim prostorima, sačuvali tradiciju, neki dali život za Austro-Ugarsku, o čemu svjedoči ovo groblje u Pečuhu. Čini se da će još dugo biti čuvari svog identiteta i služiti kao primjer kako se i daleko od svoje domovine, svoja kultura ne zaboravlja.